U ono vrijeme dođe Isus u Nazaret, gdje bijaše othranjen. Uđe po svom običaju na dan subotni u sinagogu, te ustane čitati. Pružiše mu knjigu proroka Izaije. On razvije knjigu i nađe mjesto gdje stoji napisano: Duh Gospodnji na meni je, jer me pomaza. On me posla blagovjesnikom biti siromasima, glasiti sužnjima oslobođenje, vid slijepima, na slobodu pustiti potlačene, proglasiti godinu milosti Gospodnje. Tada savi knjigu, vrati je poslužitelju i sjede. Oči sviju u sinagogi bijahu uprte u njega. On im progovori: danas se ispunilo ovo pismo što vam još odzvanja u ušima. I svi su mu povlađivali i divili se milini riječi koje su tekle iz njegovih usta. Govorahu: nije li ovo sin Josipov? A on im reče: zacijelo ćete mi reći onu prispodobu: liječniče, izliječi sam sebe. Što smo čuli da se dogodilo u Kafarnaumu, učini i ovdje, u svom zavičaju. I nastavi: zaista, kažem vam, nijedan prorok nije dobro došao u svom zavičaju. Uistinu kažem vam, mnogo bijaše udovica u Izraelu u dane Iline, kada se na 3 godine i 6 mjeseci zatvorilo nebo, pa zavlada velika glad po svoj zemlji. I nik jednoj od njih nije bio poslan Ilija, dolik ženi udovici u Sarfati Sidonskoj. I mnogo bijaše gubovaca u Izraelu za proroka Elizeja, nijedan se od njih ne očisti, doli Naman Sirac. Čuši to, svi se u sinagogi napune gnjeva, ustanu, izbace ga iz grada i odvedu na rub brijega na kojem je sagrađen njihov grad, da ga strmoglave. On prođe između njih i ode.